Zakonom o provođenju kontrole korištenja prava iz oblasti boračko-invalidske zaštite članom 10 jasno je propisana procedura za donošenje odluka o imenovanju članova tima za koordinaciju. Iste odredbe odnose se i na izmjene. Ta procedura podrazumijeva konsultacije predsjednika sa potpredsjednicima federacije, pored obavezne saglasnosti koju mora dobiti od ministra za boračka pitanja. Ta procedura u ovom slučaju nije poštovana, nisu obavljene konsultacije sa mnom kao potpredsjednikom Federacije Bosne i Hercegovine.